Dobro večer svima, dragi naši posjetitelji ovdje ispred kluba Azimut u Šibeniku i svima vama koji nas pratite putem live streaminga i dobrodošli na 10. izdanje Croatian Travel Festivala. Gledam te ljude, mlade ovdje, ovo je jedinstven događaj koji ne samo Šibenik stavlja na neku globetrottersku mapu svijeta, nego zapravo i cijelu ovu zemlju. Tako da reći zaista o pravoj fešti putovanja i tih naših lovačkih priča, kako je meni bilo ovamo, kako je tebi bilo onamo. I to ne morate me ni zvati, ja ću doći. Pa da, evo, drago mi je da je ovo jubilarni 10. već i prisjetili smo se prvoga na kojem sam isto imao priliku sudjelovati. Mlađi, još sam imao kosu i svašta se bilo drugačije, puno manje kilometara u nogama. Ali evo, nekako pratimo se jedni druge, onako rastimo zajedno. Uvijek mi je drago tu doći, super je, Šibenik je jedan od najljepših gradova, po mom mišljenju, na našoj obali. Nadam se da će biti pozvan u buduće i da ću još koji puta doći. Raste. Kao i puno tih stvari u Hrvatskoj koje raste, eto i ovo je jedna. Da prati turizam, pa ide ispred turizma, gdje nije samo da ljudi dolaze kod nas, nego i mi idemo vani. I ta iskustva su dragocjena. Neki pametni ljudi su rekli da bi ova država trebala svakom čovjeku dati 500 eura da provede vikend u Londonu, Parizu i tako dalje, jer taj jedan iskorak vani čini ljude. Volim putovat, volim i do Šibenika. A i grad vam se proljepšao i poboljšao. Pa Šibenik je, bez da sam lažno patetičan, Šibenik Croatian Travel Festival je ono mjesto gdje se ja osjećam kao da sam sa svoje obitelji. Sam po sebi Šibenik je super grad, ali tu sam stekao ekipu, poznanike, prijatelje, kolege putnike, organizatore. Nije patetika, nego stvarno Croatian Travel Festival je mjesto na kojem se ja strašno lijepo osjećam. Što se tiče nagrade, nama je i dalje kao obitelj velika čast da se nagrada dodjeljuje i zapravo nam je dosta stalo do toga da se ta priča nastavi, jer svake godine iz nje proiziđe nekoliko novih putničkih imena, proizađe puno inspiracije za neka nova putovanja, nove projekte, tako da ona je postigla ono što je bio primarni cilj, a to je nadahnuće budućim i sadašnjim putnicima. Iz godine u godinu ona ne samo da ima sve veći broj prijava, nego i sve kvalitetnije prijave. Znači ljudi se još više trude oko fotografija, oko produkcije svojih videa, putopisi su već na visokoj razini, ne zavidim žiriju u toj kategoriji. U svakom slučaju ona se razvija i nadam se da će se tako i nastaviti razvijati. 10. je Croatian Travel Festival i ja sam jako sretna i zadovoljna što sam 9. godinu za redom dio ove priče kao voditeljica i moderatorica. I sretna sam jer sam upoznala ovdje jako puno dragih ljudi, putnika i putopisaca koji su mi s godinama postali, mnogi od njih i prijatelji, u svakom slučaju dragi ljudi koje vrlo rado srećem, pa i kad posjetim njihove gradove im se javim. I to je nešto, to je možda jedna od najvećih vrijednosti ovog festivala. Osim što ovaj festival definitivno donosi jako veliku promociju za grad Šibenik i osim što je grad Šibenik stavio doista u taj kalendar putnički svih naših putnika i putopisaca, on donosi tu mogućnost da se ljudi ovdje upoznaju, da se druže i da kasnije zapravo postanu i prijatelji, pa mnogi od njih zapravo i da poslovno surađuju. Tako da evo, vjerujem da će se ova priča i dalje razvijati, i dalje samo rasti i veselim se da i dalje i sama budem dio te priče.